Fiume i Sušak. Dva su imena zapravo za današnji jedan grad, Rijeku. I razmišljamo li u kontekstu one latinske nomen est omen, odnosno da ime znak, može nam se zapravo jako puno otkriti o povijesti ovoga mjesta. Za stare Fiumane sa zapadne obale Riječine, odnosno Mrtvog kanala, i danas dan je u upotrebi termin Oltre Ponte kada moraju prijeći na istočnu stranu. Čini se da je ova nevelika riječina kroz povijest, uz to što je pojela ljudska grla, ujedno i međila ljude. Nigdje se današnja Rijeka ne susreće tako urvano sa svojom riječinom, kao na mjestu najotvorenijeg gradskog trga. U gradu, bez jasno definiranih trgova, po kojim građani tako više imaju naviku prohodati nego zastati i sjesti, ističe se jedan otvoreni prostor koji premošćuje riječinu i koji Riječani svakodnevno prelaze najmanje misleći o povijesti. Taj se otvoreni prostor službeno zove Titov trg, ali među Riječanima je poznatiji kao Kont, po obližnjem monumentalnom historicističkom hotelu Continental, najreprezentativnijoj arhitekturi sa sušačke strane. U užem smislu, Kont je zapravo žargonski naziv za široki pješački most inženjera Krunoslava Tonkovića, koji je 1946-47. premostio Riječinu kao najjača urbana, ali i prostorna politička spona između njenih obala. To je prostor na kojem se okuplja i okupljala se riječka mladost, na kojem se ispija koješta, jedu kremšnite, na kojem su se skupljali sušački gimnazijalci i na kojem je mladi Janko Polić-Kamov skupljao svoje impresije. I dok Riječani prelaze taj most trg, teško im je zamislivo da bi im za prijelaz s jedne na drugu obalu trebali nekakvi dokumenti. No da su se zatekli na tom mjestu primjerice 1934. trebalo bi im upravo to, lascio di passare. Rijeka, Fiume ili Sankt Vajtam Flaum se nalazi na etnički trusnom prostoru sudarenja državnih interesa, a prostor je, kao resurs, vječiti predmet interesa i želje za kontrolom. Riječina, kratka i plahovita rijeka, predstavlja povijesnu granicu i mjesto susreta romanskog i slavenskog svijeta. Na posljedku, sve to naznačeno njezinim povijesnim imenima: Eneo, Oeneus, Darsija, Flumen, Flaum, Fiume, Reka, Rečina ili Rečina. Sve to, dakle, kako ćete ju nazvati, uglavnom je ovisilo o tome s koje obale pristižete. U vremenu bujajućih nacionalizama u Europi, krajem 19. stoljeća, Rijeku, odnosno Fiume, putopisac Dragutin Hirc opisao je kao mađarski grad u kojem Hrvati pričaju talijanski. Romanski su, odnosno talijanski utjecaji, vidljivi primarno kroz jezik i kulturu, koji su stoljećima pristizali preko mora, najbržeg i najkraćeg trgovačkog puta između istočne Jadranske obale i Apeninskog poluotoka. Raspadom Austro-Ugarske monarhije krajem Prvog svjetskog rata otvorilo se pitanje pripadnosti određenih područja gdje je Rijeka, odnosno Fiume, predstavljala poželjnu udavaču. S jedne strane, Talijanima je predstavljala stvar principa i prvi korak prema aspiracijama za kontrolom istočne Jadranske obale, dok je Jugoslavenima predstavljala izuzetan urbani centar i najlakši pristup moru i luci. U tim političko-kulturnim previranjima poratnih godina dogodile su se zanimljive, tragične i humoristične, a ponajprije životne situacije. Još bivajući pod međunarodnom prismotrom nakon rata, u grad je 12.9.1919. godine umarširao Gabriele D'Annunzio, talijanski pjesnik, političar, ratni heroj i svojevrsni playboy svoga vremena. Izvanredna situacija trajala je do Božića 1920. godine, kada je prvo Rapalskim, a 4 godine kasnije Rimskim ugovorom između Kraljevine SHS i Kraljevine Italije dogovoren status Rijeke kao prvo neovisnog, a potom talijanskog grada. D'Annunzio je metcima istjeran iz grada u kojem su nakon sukoba porušeni mostovi. Povučena je državna granica koja je prolazila riječinom, čemu i danas svjedoče stražarnice i kamene oznake, a današnjom ulicom Fiumara prolazio je zid koji je poput kasnijeg i poznatijeg Berlinskog dijelio grad. Na mjestu današnjeg kolnog mosta, prvog uzvodnog kraj pješačkog, takozvanog Konta, nalazio se granični prijelaz s carinskom zgradom i graničarima. I danas se na obalama Mrtvog kanala mogu vidjeti granitni blokovi s inskribiranom 1924. godinom granične podjele. Granica je prolazila točno kroz malu kapelicu Svetog Ivana Nepomuka,
smješteno je kraj današnjeg pješačkog mosta, podignuto još u 18. stoljeću, a prigodno posvećeno Ivanu Nepomuku, češkom svecu, poznatom kao zaštitniku mostova i zagovorniku protiv poplava. I tako je granica bivala razvučena sve do konca Drugog svjetskog rata. Ipak, ona se prelazila u dnevnim poslovima između dva grada. Brojni su Talijani živjeli na Sušaku, a radili u Rijeci. Neka su njihova djeca čak i pohađala školu na Sušaku. Granica se prelazi često, a nekada i više puta u danu da bi se kupile cigare. Na primjer, bolje su jeftinije u Sušaku, ili kruh, koji je bolji na sušačkoj strani zbog bolje kvalitete vode. Sušačke žene često su prosvjedovale, jer im muževi bježu u sumnjive jazbine starog grada, a Fijumani se ljute kada u nestašicama mesa s ti maladeti grobničani, koji su mesari u riječkim i u sušačkim mesnicama, uvijek meso prodaju svojima, Hrvatima. I tako je granica stajala sve do konca Drugog svjetskog rata, kao i čvrsti zid koji je srušen tek 1946. godine. Prilikom svog posjeta Rijeci 1946. godine Josip Broz Tito stajao je na današnjem kontu i izgovorio riječi koje su premostile i svezale dvije obale.